Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Početkom godine na snagu je stupio zakon o osobnom bankrotu, na kojeg pravo imaju građani koji su u blokadi 90 dana i ne mogu platiti dug veći od 30.000 kuna. FINA je u 2 tjedna, koliko je zakon na snazi, zaprimila 40 zahtjeva za pokretanjem izvansudskog postupka osobnog bankrota. Po najnovijim podacima, u studenom 2015. u blokadi je bilo 324.000 građana, čiji je dug iznosio više od 36 milijardi kuna ili 1,5% više nego prethodnog mjeseca. Hoće li ova mjera pomoći blokiranim građanima? Iz udruge Blokirani nisu optimistični u takav ishod. Čak što više, protive se novom zakonu i traže da ga se stavi izvan snage. Sav teret se u ovom slučaju prebacuje na same građane, da same građane potpuno diskriminatorno i na kraju krajeva mi dolazimo u situaciju da zakon koji bi trebao riješiti problem dužničkog ropstva, i to ne možemo nikako drugačije nazvati dužničko ropstvo, apsolutno država ovim pokazuje svoju apsolutnu nemoć da riješi ovaj problem i prebacuje taj isti problem, prebacuje na teret građana i vjerovnika. Hrvatsko školstvo je pred novim reformama, ovoga puta poprilično temeljitim, koje će obuhvatiti cjelokupni školski sustav od osnovnih, srednjih škola i fakulteta. Putem webinara 5. siječnja svi nastavnici i profesori imali su prigodu sudjelovati u stručnom usavršavanju i javnoj raspravi pod nazivom Što donosi kurikularna reforma, gdje je prisustovalo 1617 sudionika iz osnovnih i srednjih škola. Među najbitnijim promjenama koje su najavljene su uvođenje 9-godišnje osnovne škole. Uvodi se opisno ocjenjivanje, a temeljito će se prema najavama mijenjati program pojedinih predmeta. Ovo je tek jedna od faza do potpunog uvođenja novina u školski sustav, no mnogi vjeruju za učenike, profesore i cjelokupno društvo donijet će niz pozitivnih promjena. Novi kurikulumi bi trebali regulirati sadržaje, trebali bi propisati planiranje, izvedbu, vrednovanje, svrhu, ciljeve, očekivanja i ishode. Ono što je naglasak je da kurikulumi moraju biti zanimljivi, usmjereni otvorenosti i usmjereni ka ishodima. Često puta govorimo da je današnja škola učenicima nezanimljiva, da nije aktualna, da nije u trendu s vremenom. Slažem se i u tome, mada mi ne možemo u školi nuditi samo zanimljive sadržaje. Ono što je zanimljivo i ono što je nama privlačno, mi ćemo i sami u životu do toga doći, to ćemo naučiti. Škola mora nuditi jedan opće obrazovni sustav. 9-godišnje obrazovanje je nešto što bi trebao biti, kako ja kažem, kraj reforme. Negdje 2021. najranije da bi se uvelo 9-godišnje obrazovanje, gdje bi učenici sa 6 godina kretali u školu, gdje bi se sadašnji postojeći kurikulumi koji sad u siječnju, na kraju siječnja idu u raspravu, razvukli u 9 godina, gdje bi trebalo biti rasterećenje, gdje bi učenici trebali više učiti praktično, više samostalno raditi, manje predavačke nastave, gdje bi trebala biti tehnologija prilagođena, što je danas problem u školama, da mi ne pratimo tehnološki razvoj, imamo problema sa informatičkim opremama u školama, učionicama. To bi se trebalo riješiti i ono u što vjerujem ekipi koja to radi, da je financijski sve isplanirano. I evo, meni daje nekako, ulijeva mi povjerenje to što je uistinu do sada financije su pratile sve što je do sada trebalo biti odrađeno kako bismo 2021. uveli 9-godišnje obrazovanje. Diljem Slavonije i ovoga siječnja brojne konjogojske udruge, uzgajivači i ljubitelji konja organiziraju tradicionalna pokladna jahanja. Jedna od takvih je i udruga Vranec iz sela Tomice kod Slavonskog Broda, koja je i ove godine pod pokroviteljstvom općine Pocrkavlje organizirala 5. po redu pokladno jahanje, koje ove nedjelje okupilo 50 jahača iz svih krajeva Slavonije. Organizatori su uistinu imali razloga za zadovoljstvo, jer odazvao se veliki broj jahača, ali i posjetitelja. Imamo goste iz Županje, imamo 3 postaje u selu gdje domaćini
dočekuju jahače i sve ostale uzvanike. To je jedna manifestacija koja se prenosi od davnina, od naših roditelja, naših djedova. Evo, mi smo to mlađi prihvatili i nadam se da ćemo ustrajati dalje da to bude. Mi uvijek podržavamo ovakve manifestacije. Evo, ove godine prvi put ovdje u Tomici pokladno jahanje, jer se čuva naša tradicija, naša kultura i hvala Bogu mi imamo jako puno ovakvih manifestacija kojim se čuva to naše kulturno nasljeđe. Košarkašice Broda u 10. kolu A2 lige na domaćem su terenu teško poražene od Vindija. Goće iz Varaždina slavile su naime s 87-37. Slaba je utjeha da je prvi strijelac ovog dvoboja bila Brođanka Katarina Majstorić s 23 koša. Treba reći da je Brod u ovom ogledu bio bez ozlijeđene Kristine Pehar, ali i još nekoliko standardnih igračica. Mladoj domaćoj ekipi to je bio preveliki hendikep, pa su u Varaždinke tijekom cijelog susreta samo povećavale svoj prednost do konačnih plus 50. Bez obzira što smo očekivali poraz, nismo očekivali toliku neborbenost naših igračica, toliku nemotiviranost. Taj dio je nešto na čemu ćemo morati poraditi, jer jednostavno kad dođete igrati, znači vi se morate nadigravati sa protivnikom, vi morate pokušavati biti bolji od njega, pokušati mu nešto svoje nametnuti. To su u ovoj situaciji i skok nismo imali, jednostavno su se povukle kod skoka, obranu, imali su strašan strah u obrani, a napad je totalno nam zablokirao. Tako da su to mlade igračice koje pojedine imaju potencijal jako dobar i veliki, ali međutim mora se još jako, jako puno raditi. Do kraja dana očekuje nas pretežno sunčano, mjestimice uz povećanu naoblaku, vjetar u slabljenju, najviša dnevna temperatura od -3 do 2 Celzijeva stupnja. Pratili ste vijesti, hvala vam za pozornost i lijep pozdrav.